U mjestu Očevi kod Vareša Zdravko Višnjić, povratnik iz Austrije, obnavlja staru bosansku kuću koja će biti mjesto za odmor i uživanje kako domaćih, tako i inozemnih turista. Zdravko je iz Austrije doveo suprugu Veroniku, Austrijanku, koja se odlično snalazi na selu. Žive u drvenoj eko kući, a Veronika brine o ovcama, kokoškama i drugoj živadi. Zdravko želi obnoviti obiteljsku kuću staru više stotina godina, da se ne zaboravi tradicija, ali i ljepota zavičaja. U Očevi, pored ovih drugih mjesta poznatih, prije svega kovačnica, dalje od svake kovačnice na svakom kvadratnom mjestu nalaze se prelijepa mjesta koja su sa prirodom već otkad postoji selo saživili i naš trud je da to nekako sačuvamo i svojim doprinosom i doprinosom drugih da to jednostavno što više oživimo u tom smislu i da i drugi osim nas koji živimo ovdje, nema nas puno, tako da i drugi nađu barem povremeno svoje neki mir, trenutke koji će im pomoći u njihovom daljem životu, znači da uživaju, da osjete to sve što mi pokušavamo drugima predstaviti i ponuditi. Vratili ste se iz Austrije, je li tako, u rodno mjesto? Ja prije 8 godina, kad čovjek nekako mora odlučiti šta dalje i kako dalje, kad ne ostane puno, nego jednostavno donijeti odluku, onaj ostatak, neki drugi dio života ili preostali drugi, kako ga što pametnije, što ljepše iskoristiti, ne samo za sebe, nego i za druge, normalno. I da šta nas najviše vuče, to je, barem mene, to je priroda i onda samo mjesto oko Očevja gdje sam djetinjstvo proveo, gdje sam, smijem reći, odrastao, gdje me sama okolina, ova ljepota formirala kao osobu i prije svega tim povratkom zahvalio bi se svemu i pokušao nekako dosta toga ponovo kroz sjećanja doživjeti, drugima ispričat, jer to je već jedno iskustvo kojima mogu drugima prenijeti, pomoć da se isto odmore, da se osjećaju tako lijepo kako se mi ovdje osjećamo. Ali doveli ste sa sobom i jednu Austrijanku kojoj se jako svidi ovaj kraj. Normalno, čovjek sam može uraditi dosta, ali ne može onoliko koliko može uz podršku nekog drugog. I onda tako kroz naš posao koji smo radili gore, bavili smo se ručnim radom, a sama vrsta priroda posla nekako nas je povezala i normalno tražio sam nekoga ko bi to mogao biti da moju ideju, da mu se svidi moja ideja. Veronika je bila ta koja je pristala, na čemu sam zahvalan, na toj podršci, na svemu, na kojoj sam beskrajno zahvalan. Inspekcija, Roko. Dobar dan. Dobar dan. Zvali smo mi Zdravka pa da malo snime pa ćemo ići gore. Ićete gore? Ja. Hoćete li vi nešto, pivo, rakija? Nećemo ništa, nego nas zanima kako ste se vi obikli u Bosni. Da, ovikla sam. A? Lijepo je tu. A koliko dugo ste ovdje? 8 godina. 8 godina? 2 godina išla sam još na Austriju i tako. To je film, to nije dobro. Jel? Ne govorim dobro pozanski jezik. Ma, govorite fantastično. Pa ja, zašto ne? I kako vam se dopada u Bosni? Kako vam se sviđa život ovdje? Dobro. Super. Volim prirodno život i lijepo je stvarno. Da. Ljudi su dobri. Jele? Ja tako je. Ali neobična je drvena kuća, jel? Zdravija za življenje, ekološka, jel? Da. Za mene to je najbolje. Jel? Je, da. Ona izolaciju stavi od klima ruče je. vune. Mogu vas malo snimiti. Neka, evo, stanite. Viš kako... Ne morate, kod mene je. Prelijepo. Da. Koliko ste dugo ovo gradili? Koliko ste dugo gradili ovu kuću? Pola godina. Tut. Da.
vidi se da je čovjek okej. I ovdje imate za roštilj. Peć. Da. Gdje je, da, Ja. baš je. Dobar je Zdravko, ovo je sve vaše, no? Šta imate, koke? Dole imamo štalo, vrt, Ja. ljetina, kuhinja. Kuhinja, pa Da. super, što? Gore imamo ovce i tako. I ovce imate? Radionica od Je li Zdravka. muzete ovce? Da. Ozbiljno? Da. Znate, znači, Moramo. pravite li sir? Nemamo, to je samo malo, samo da Zdravko pije malo iz smeću. Pije Na kraj, mlijeka, a pijete li vi mlijeko? ja jedim sir, ja A. volim sir, ali ne pijem mlijeko. Da, a janjetinu? Meso? To volim. A što će ovdje biti, evo, jednog dana? Ovo je, već nešto ima, već toga dosta ima, samo treba to na taj način, kako kažem, treba ne osvježiti, nego jednostavno prići na jedan pravi način da bi to ostalo ono što jest. To je jedna stara kuća od naših predaka, odnosno mog djeda i babije, koja je ostala sama, onda smo se ja i Veronika vratili i tako počeli smo razmišljati da kako joj pomoć, kako joj dati ponovo života, kako je, volili smo je svakako, ali kuća sama, ne voli biti sama jednostavno, bez obzira, vjerovatno je lijepo u prirodi, ali ne voli biti sama, treba dosta toga uraditi, onda smo se mi odlučili za to, onda sa prijateljima kroz ideje, razne koji je to način, znači vezano sve za samo mjesto, ne treba previše, ideje ne treba previše odudarati od samog stila kuće, života i ostalog i čini mi se da uspijevamo u tome dosta dobro, zahvaljujući drugima. Hoće li ovdje jednog dana biti turisti koji su željni jednostavno lijepe prirode, mira, odmora? To je ono što možemo ponuditi, što želimo, jedan kutak, jedno mjesto i drugima koji da nađu ono što smo mi našli barem za vrijeme odmora njihovog, isto da se prezasite ovom ljepotom, da mogu dosta toga poslije odmora i kod kuće to nekako u sebi, da im pomogne jednostavno. Znači takav odmor koji će, osim samog odmora, koji će još duže imati nekog efekta. Vi ste predsjednik mjesne zajednice. Koliko ljudi živi u Očevi? U Očevi trenutno živi 57. A većinom su starije osobe, ima nas koji još trudimo se i koji nekako uspijevamo još uvijek da to ono što treba selu u ovakvim uslovima da funkcioniše, da nađemo uvijek neku zajedničku riječ da bi dalje ostalo, jer šteta je neke ovako lijepe stvari da polako ne izumiru, nego jednostavno da koliko je moguće da još žive i u tome uspijevamo za sad, kao što su ove kovačnice i svaki prirodni spomenici, ne samo sam vodopad, nego sve drugo ostalo. Za mene prirodni spomenik i drvo kojem treba neko pomoći zaštititi ga, čuvati ga i tako pokušavamo. Za sve to malo nas je, ali eto, uspijevamo uz pomoć drugih, podršku drugih, nekako snalazimo se. Ja mislim da uspijevamo i da ćemo uspjeti. Mogu li kovačnice biti svjetska atrakcija? Pa kovačnice jesu već svjetska atrakcija, to je ono što sad zavisi od nas sami koliko ćemo mi svojim doprinosom, normalno, mi smo ti koji moramo to na jedan pravi domaćinski način te posjete ponuditi. Isto koji sa svim ostalim da kogod dođe da isto jednostavno ponese dobar dio utisaka koji će od kovačnica, prirode, samih ovih manjih mjesta pokušat ćemo omogućiti gdje čovjek može to sam u sebi poslije sve te lijepe osjećaje da umiri, ispakuje i ponese. A je li vam poznato da se još negdje uz pomoć snage vode kuju? U Europi
nema na ovaj način. Ima jedan prijatelj je radio po Evropi je malo, ja znam u Austriji isto bilo, ali to su obnovljene kovačnice koje, znači, nije to način ovdje. Ovdje kovačnice žive još uvijek, nisu nikad prestale živjeti, to je velika razlika. Znači, ove kovačnice imaju u sebi onu srž od početka, a to je davno bilo prije 700 godina. To je razlika. Tako da po tome ja mogu reći da nema nigdje u Evropi kao što. Dobro, ja doživim to tako, ali činjenica da nema. A dalje od Evrope ne znam, mislim da nema. Znači, ipak je to svjetska jedna atrakcija kojoj treba dosta pažnje posvetiti. Imate li šta dodati za kraj? Kad ćemo se odmarati ovdje? Sad, odmor je i rad. Ako je sve što se radi s ljubavlju. I kad čovjek priđe na pravi način, pristupi svemu tome, znači fizički rad je odmor. Znači, postoji već mogućnost da se odmaramo i onda smo isto na ovom mjestu, tu će dole biti jedna sala malo veća, gdje podrum jedan gdje će moći se svi sastati i drugi koji žele svakom svojom idejom pomoći ovakvim mjestima, prije svega svi oni koji se trude da ovu ljepotu nekako probamo sačuvati i taj neki svoj doprinos da damo tome. Ali vidio sam da čak sadite i hrast, da radite mačke razne u drvetu. To je, dobro ste primijetili. Ja. Zašto hrast? Ja kroz svoje radove uvijek sam morao imati neki simbol koji svako ko radi na takav način, simbol koji te vodi. Sa drvetom sam dosta radio i onda čovjek sebe odredi nešto što ima svaki dan sa sobom. To su prije bile životinje, na primjer imao sam mačku, sad je hrast, sa drvetom puno radim. Isto već duže godine u Austriji sam radio jedan projekat o drvo kao 5. element na zemlji, najvažniji 5. element. A hrast, interesantno je ovdje da ova strana jednostavno prije 25 godina rijetko malo imala hrasta. Ipak, šta se dešava u prirodi, meni to nije toliko, da ga sad ima malo više, jednostavno simbol ovog svega, hrasto drvo svojom čvrstoćom, pa i ljepotom, da će nekako dominirati ovdje. Jer cilj je i sa gostima, svi gosti koji će dolaziti ovdje u konceptu je tako da prije nego što pođu imat će ponudu da izaberu jednu sadnicu, da sami posade. Mi ćemo o tome brigu voditi da to sačuvamo, da fotografišemo, da ih možemo uvijek nakon 2-3 godine posjetiti, poslati fotografiju, da je njihovo drvo toliko, to su neki mali osjećaji, većina to dobro razumije i to je, na primjer, hrast će biti dominantan jednom ovdje. Ovo je jedan od rijetkih primjera da se obnavlja autentična bosanska kuća. Pored svoje autentičnosti, kada bude završena, bit će mjesto za odmor i dušu ne samo Zdravka i Veronike, nego svih ljudi željnih mira, tišine, prirodnih rijetkosti i udobnosti. Prava turistička atrakcija u srcu Bosne, gdje se još uvijek mogu vidjeti srednjovjekovne kovačije na vodu.